30. 8. 2016. godine nad trgovima Sarajeva, Mostara i Banja Luke nadvili su se tamni oblaci. Svaki od njih nosi jedno pitanje. Gdje je? To je pitanje s kojim se bude i odlaze na spavanje porodice 7000 nestalih osoba u Bosni i Hercegovini. 30. august se širom svijeta obilježava kao Međunarodni dan nestalih. Na taj datum se podsjeća na probleme i potrebe njihovih porodica koji, nažalost, često ostaju zaboravljeni i zanemareni. Međunarodni komitet Crnog krsta je od samog početka uključen u proces traženja, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regiji. Skupa sa našim kolegama iz Crnog krsta križa Bosne i Hercegovine smo prikupili na desetine hiljada zahtjeva za traženje i podataka o okolnostima nestanka nestalih osoba u Bosni i Hercegovini i predali ih nadležnim organima kako bi potraga krenula što ranije. Po međunarodnom i humanitarnom pravu, porodice nestalih imaju pravo da znaju gdje se nalaze i šta se desilo sa njihovim najmilijim. Međunarodni komitet Crvenog krsta križa redovno posjeća nadležne vlasti da riješe problem nestalih. Po evidenciji MKCK na području Bosni i Hercegovine je od završetka ratnih dešavanja rasvjetljena sudbina preko 15.500 ljudi koji su prijavljeni kao nestali, a traga se za još 6.874 osobe. Uz podršku Međunarodnog Crvenog krsta služba traženja Crvenog krsta u Bosni i Hercegovini će dati svoj doprinos u procesu traženja nestalih lica, kao i saradnju sa udruženjima porodica i pružati psihosocijalnu podršku porodicama nestalih lica. Svako ko je izgubio nekoga zna koliko je važan u tom momentu, koliko je važna podrška zajednice, koliko je važna podrška porodice, koliko je važna podrška društva u cjelini. Da postoje znači određeni koraci koje osoba prolazi i emocionalno i u pravnom smislu i svakom drugom. Porodice nestalih osoba su suočene sa neizvjesnim gubitkom. To je ono što je njihov teret. Pogledajte animirani video spot Gdje je, koji je nastao s ciljem podizanja svijesti o teretu neizvjesnosti koji nose porodice nestalih osoba. For more than 20 years, the families of 10,700 missing persons in the Western Balkans have been carrying a heavy burden of uncertainty. They have the right to know.